Jesensku polusezonu druge lige skupine Istok Futsal Osijek završio je kao lider na ljestvici bez jednog poraza, a s 4 boda više i utakmicom više od Nove Gradiške. Spoj iskustva i ponekih mladih igrača potvrdio je kvalitetu Osječana u tom rangu natjecanja, ali i ambicije povratka u elitni razred. Mogu reći da sam zadovoljan sa polusezonom, obzirom da smo završili kao neporažena ekipa. Očekivanja su i dalje ista, znači cilj nam je da završimo sezonu na prvom mjestu, da izborimo te kvalifikacije za poponu prve lige i na kraju da probamo ući u prvu ligu. Što se tiče prvog dijela polusezone, mislim da još imamo mjesta za napredak, to ćemo sad preko ovih, hajmo reći, zimskih praznika sve rezimirati i probat ćemo poslije nove godine sa trećim prvim, kad nam kreću pripreme, što bolje se pripremi za drugi dio polusezone. Sezone i na kraju da opravdamo uloge favorita i da uspijemo na kraju završiti sezonu na prvom mjestu. Osječanima neće biti lako u borbi za povratak u prvu ligu jer su jake konkurencije u ekipama sjevera poput Uspinjače ili juga što je Split, iako su i tu favoriti za plasman u prvu ligu, ističe Voldin. Što se tiče regije Istok, tu je najveći konkurent Osijeku ekipa Nove Gradiške. No ono što je najvažnije, uvjeti se za klub moraju popraviti, jer oni nisu dovoljni za ostanak u prvoj ligi ako se taj rezultat ostvari. Vjerujem da će klub ići u tome smjeru, svi zajedno u klubu, zajedno sa upravom radimo na tome da poboljšamo te uvjete. Isto tako mislim da se trebamo svakako u igračkom kadru pojačati, jer kroz prošlu godinu smo vidjeli da nam ovaj igrački kadar nije dovoljan za prvu ligu. Na nama je sada prvo napravimo ovaj prvi korak, a to je da kroz ovu drugu ligu prođemo najbolje moguće. U školi futsala dobro se radi, kadeti i juniori su počeli s natjecanjima i podloga za budućnost u ovom sportu postoji. Isto tako očekuje se i veći broj publike, koja uz zimko sigurno ima što zavidjeti i u utakmicama futsal Osijeka, jer se radi o istim majstorima ovoga sporta, kojeg pak građani Osijeka vole i prate godinama.